Sveučilište u Zadru moderno je koncipirano sveučilište koje je u trenutku obnove pred 10 godina bilo prvo departmansko sveučilište na ovim prostorima. Isto tako smo se uvrstili u red onih sveučilišta u Europi koji su na taj način organizirani, jer prvenstveno takva sveučilišta zahtijevaju daleko manje sredstava, a ne samo to, nego je daleko lakša mobilnost i studenata i nastavnika kroz odjele. Zadarsko sveučilište ima svoju dugu povijest. Preko 6 stoljeća je ono nazočno ovdje u gradu i s pravom se uistinu grad može tim ponositi, jer nema toga grada ili mjesta u našoj domovini koji se može pohvaliti takvom dugom poviješću i prošlošću, osobito na ovome sveučilišnom, dakle, području. Evo, Zadarska županija se od samih početaka uključila u osnivanje Zadarskog sveučilišta, jer shvaćamo da je to vrlo važna ustanova za naš razvoj. Naime, mi stalno govorimo o potrebi rasta i razvoja. U osnovi svakog rasta i razvoja je znanje, a naše sveučilište je upravo ustanova koja treba širiti i davati znanja. Drago mi je konstatirati da je Zadar jedan sveučilišni grad koji ulijeva sve više respekta. Drago mi je konstatirati da kod nas u našem gradu živi, studira, radi 6000 studenata. Također vidimo velike perspektive našega sveučilišta u budućnosti. Veselimo se skoroj izgradnji novog sveučilišnog kampusa. Idejni projekt je gotov već ranije, tako da je napravljen i detaljni plan uređenja tog prostora. Sredstvima predpristupnih, odnosno kasnije strukturnih fondova, financirat će se vrlo izgledno prva faza sveučilišnog kampusa, tako da ćemo dobiti vrlo atraktivan prostor sa sveučilišnom knjižnicom kao prvim objektom, zatim studentskim domovima sa novih otprilike nešto više od 800 kreveta, novom studentskom menzom i zgradom prirodnih i tehničkih znanosti. Ja sam došao u Zadar kao student mlad i studirao sam od jeseni 1964. do jeseni 1968. godine. Dakle, 4 godine sam proveo na Zadarskom filozofskom fakultetu. Mi smo odmah osnovali i studentski teatar i počeli, naravno, glumiti, recitirati poeziju, drugovati. Ali u tom studentskom domu postojalo je i dvorište. Nasred toga dvorište bio jedan lijepi zdenac, ili kako bi mi rekli pucao. Dakle, zdenac oko kojega sam ja 1965. izrežirao novelu od Stanice. Studiram, znači, ovdje već 4 godine. Koliko sam uspjela poznati grad Zadar, inače dolazim iz maloga mjesta, grad je taman po mjeri jednom mladom čovjeku. Imate od početka sve što vam treba. Znači, osim sveučilišta koje se nalazi u centru grada, dakle, vam je pristupačno apsolutno sve što vam treba. Imate kazalište, imate knjižnice koje su prekrasno uređene, imaju doslovno onaj neki džir dnevnog boravka. Odjeli se ponašaju kao mali fakulteti, to vam je jedna određena autonomija koja vam omogućava intimnu atmosferu sa profesorima i svojim kolegama, studentima. Znači, vi možete ostvariti individualni kontakt sa bilo kime, studentske grupe su male. Teško je u najkraćim crtama opisati rad cjelokupnog studentskog zbora. Ipak je to tijelo koje ima ciljanu populaciju od 6000 studenata. Pokušavamo studentski život učiniti boljim na svim razinama. Od razine svakodnevnih prava u menzi, od raznih propisa i administracije, pa sve do događanja koje im se nude, kulturnih, sportskih, zabavnih. Dakle, pokušavamo da studenti postanu bitan čimbenik u životu sveučilišta, ali i u životu grada, jer to nedvojbeno i zaslužuju.
također mislim da će presudno na naše sveučilište, a onda i na sam grad, utjecati i skori ulazak Hrvatske u Evropsku uniju, međunarodna suradnja sveučilišta, razmjena i znanstvenika, razmjena studenata, otvaranje našeg sveučilišta studentima iz drugih zemalja itd. itd. Sveučilište naravno ima potpisane ugovore o međunarodnoj suradnji sa puno sveučilišta, neki od njih su aktivni, neki nisu, to je uvijek tako. Naravno većina se odvija kroz Erasmus program jer je to najizdašniji i najjednostavniji način. On je počeo skromno, pred nekih 5-6 godina sa možda nekoliko studenata, sad smo na možda 100-tinjak studenata. Osim toga je tu CEPUS program, to je ovaj srednjeevropski program manje više bilateralne razmjene i pored toga postoje baš bukvalno bilateralne razmjene sa zemljama koje ne spadaju ni u CEPUS, ni u Erasmus. Rusija, na primjer, je tipičan primjer toga. Prošli semestar bila sam na Erasmus stipendiji u Grazu, u Austriji. Što se tiče nekakve razlike između sveučilišta u Zadru i sveučilišta u Austriji, grupe u kojima sam sudjelovala su znatno manje. Grupe od samo 8 do 10 studenata gdje se cijeni diskusija na satu, na primjer, opseg gradiva je znatno manji, znači ne očekuje se od studenta da pročita od 10 do 20 knjiga na strane književnosti kao ovdje, nego se većinom bazira na jednoj knjizi koja se detaljno analizira u toku semestra i na kraju najčešće nema ispita, nema kolokvija, nego se piše jedan seminarski rad koji se može predati i do 3 mjeseca nakon završetka semestra. Ja sam iz Češke i studiram hrvatski jezik i književnost, druga godina. I došao sam preko Erasmus studijski program, znači razmjena. I još sam produžio jedan semestar ovdje u Zadru, znači došao sam na zimski semestar i sada još ostajem letni semestar. Dosta brzo mi sve išlo, mislim, bio sam iznenađen da je tako dobro i sada sa sporazumom nije problem. Imao sam strah da, na primjer, na predavanju neću razumjeti ništa, ali za sada je sve okej. Okay. Mein Name ist Irina Stalzer. Ich komme aus Österreich, aus Graz und ich studiere in Graz transkulturelle Kommunikation, Spanisch und Bosnisch-Kroatisch-Serbisch. Hier habe ich auf das Ordel für Franzoske i Iberoromanske Studie gewechselt und studiere hier Spanisch und ebenfalls Kroatisch. Denk mal, der Hauptunterschied und für mich eigentlich auch der Hauptgrund, wieso ich hergekommen bin, ist das Meer. Die Lage der Universität ist wunderschön. Mit dem Blick aufs Meer, jeden Tag ans Meer zu kommen und vom Meer aus an die Uni zu gehen, das hat man in Graz nicht. Und das ist etwas, was, glaube ich, die Uni Zadar und auch die Stadt Zadar unbezahlbar macht. Odjel za arheologiju je jedan od najstarijih sveučilišnih odjela. Ono što je posebna karakteristika našeg odjela, to je zapravo činjenica da najveći broj, ubjerljivo najveći broj nastavnika su zapravo nastavnici koji su svoje cjelokupno školovanje, obrazovanje završili na ovome odjelu. Mislim da smo mi ponosni doista na tu činjenicu da smo sami razvijali nastavni kadar i sudjelovali u njegovom usavršavanju. Suradnja sa drugim znanstvenim institucijama i općenito stručnim institucijama iz područja arheologije je dosta intenzivna. Mi smo otvoreni prema svim institucijama iz ovog područja. Suradnja sa sveučilištem u Zadru od prvog dana je zaista svestrana. Posebno, naravno, što je i razumljivo, je dobra suradnja sa odjelom za arheologiju. Naime, sa tim odjelom i sa profesorima smo do sad imali već 3 izložbe koje su oni priredili. Naravno, nije samo suradnja kroz izložbenu djelatnost. Studenti dođu ovdje i na praksu, dođu u ispomoć i za noć muzeja i za druge manifestacije.
odjel za geografiju spada u red nešto mlađih odjela na Zadarskom sveučilištu. Osnovan je 1994. godine. Odjel ima 4 studijska programa, točnije ima 2 studijska preddiplomska studijska programa, 2 diplomska i također imamo i jedan poslijediplomski doktorski studij koji smo organizirali u suradnji s Odjelom za povijest sveučilišta u Zadru, znači to je združeni doktorski studij dvaju sveučilišnih odjela. Moram priznati da posljednje 2 godine mobilnost studenata se doista povećala. Odjel je potpisao nekoliko bilateralnih sporazuma sa drugim odjelima geografije unutar Europe i imamo relativno dobar broj studenata koji su otišli na semestar, najčešće na jedan semestar, na neki drugi studij geografije u Europi, ali isto tako zadovoljni smo i sa dolaznom mobilnošću, znači imamo i dosta studenata iz Europe koje dolaze najčešće na jedan semestar kod nas. Odjel za sociologiju trenutno ima 2 združena međunarodna studija. Diplomski studij, to je studij kulturne sociologije i taj se studij izvodi u partnerstvu sa sveučilištima u Gracu, u Brnu i Trentu. Imamo i združeni međunarodni združeni studij iz sociologije regionalnog i lokalnog razvoja. Odjel za informacijske znanosti jedan je od najmlađih odjela na sveučilištu u Zadru i svakako jedan od najdinamičnijih jer mi zapravo djelujemo u području koje je poznato je danas vrlo dinamično. Vrlo često ugošćujemo strane profesore, što našim studentima omogućava da dio predmeta slušaju na engleskom jeziku i zasigurno im uvelike pomaže kad sami odlaze u studentsku razmjenu. Pomorski odjel sveučilišta u Zadru je relativno mlad odjel, on je počeo s radom negdje 2005. godine. Sastoji se od 3 odsjeka, to je odsjek nautike, odnosno nautički odsjek i nautike i tehnologije pomorskog prometa. Isto tako imamo odsjek brodostrojarstva i nautike i tehnologije pomorskog prometa i jedan vrlo specifičan odsjek podmorskih tehnologija. Međutim, mi smo u pripremi upravo diplomskog studija iz offshore tehnologije, odnosno od obalnih tehnologija, koje bi trebao pomiriti zapravo sva 3 odsjeka u jedan diplomski studij koji je vrlo specifičan i prvi bi bio u Hrvatskoj na toj razini, a osposobljavao bi ljude za sve djelatnosti i vrlo složene odgovorne poslove i na platformama i općenito offshore industriji, jasno na diplomskoj razini. Pa ja mislim da je privilegija biti u sustavu znanosti i raditi na sveučilištu i raditi u nastavi i imati priliku za osobni intelektualni razvoj i za prijenos znanja studentima i studenticama koji isto tako povratno doprinose tom intelektualnom razvoju i to je nešto što mislim da je jako važno i za mene kao profesoricu i za studente i studentice i to kako oni usvajaju zanimljivo gradivo.